Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u još jednu emisiju Mama u fokusu u organizaciji Udruge Fokus. Mame su itekako važan dio našeg društva. One su te koje oblikuju i odgajaju sljedeću generaciju i zbog toga zaslužuju svoje i mjesto i vrijeme gdje mogu ispričati svoje neispričane priče, kako to one na vrlo jedan tihi i nesebičan način mijenjaju društvo oko sebe. Sa mnom je danas u društvu moja dugogodišnja prijateljica, osoba za koju sam vam rekla prošli put u najavi da bi se itekako mogao snimiti jedan super uzbudljivi film. Osoba koju uvijek mogu nazvati i pitat za savjet o roditeljstvu i dobit ću odličan savjet. I ja bi pozdravila Ivanu Ćorić. Ivana, dobar ti dan i dobrodošla. Petra, bolje te našla. Hvala na pozivu. Kad sam već spomenula film, kako bi ti nazvala film da netko snima film o tebi? Koji bi bio naziv? Kad si mi poslala pitanja i kad sam trebala razmišljati o tome, nisam pojma imala. Moj prvi odgovor na to je bilo, nemam pojma, o tome se treba brinuti osoba koja bi došla na tako ludu ideju. Pa sam kontaktirala svog bliskog prijatelja da njega pitam. Kaže on da bi se taj film trebao zvati Iva i ja. Iva i ja. Iva je nekakav moj nadimak. I Iva i ja su zapravo dvije osobe u meni koje se kontinuirano bore. Eto. Znaš šta je meni palo na pamet kad sam razmišljala o tebi? Recimo, brzi i žestoki. Zašto brzi i žestoki? Jer kad razmišljam o tvom životu, ima toliko toga što se događa, šta se događalo. Znam da si, kao prvo, ti si žena, ti si supruga, ti si majka, tri prekrasne djevojčice. U jednom trenutku mislim da si bila i studentica, i majka, i žena, i profesorica. I još uvijek sam to sve. I još uvijek si to sve. Pa daj nam se malo predstavi našim gledateljima. Znači, tko je Ivana Ćorić, tko je Iva, tko je ja? Pa evo, ja sam, kao što si rekla, žena, supruga, majka tri prekrasne curke koje su sad već velike. Po struci sam psiholog. Osim toga studiram lingvistiku, južnoslavistiku još malo. Radim kao srednjoškolski profesor. Vodim obrt psihoeduka, to je nekakav centar za edukaciju i savjetovanje. I nameće se pitanje onda, kako izgleda tvoj jedan običan dan u radnom tjednu? Kad to sve skupa stigneš? Po ovom trenutku mogu ti reći kako izgledaju dani u ovom periodu kada imamo online nastavu. U pet mi je buđenje. Nakon buđenja prvo što radim, radim kavu i nakon toga sjedam na svoj bicikl i radim kardio trening od sat vremena. Nakon toga spremam djecu za školu, vodim ih u školu, zajedno sa njima vodim psa u šetnju, vraćam se doma, odradim online nastavu, ispravljam hrpu zadaća, eseja, testova, svašta nešto. Nakon toga se napravi nekakav ručak, ako ga već muž prije toga nije napravio. Muž super kuha i najčešće on taj dio odrađuje. Popodne obično stavim za drugi dio svojih poslova, o kojima trenutno puno ne pričam jer je to nešto sasvim neko novo područje u koje sam ušla. Ali recimo da radim na jednom projektu i taj dio najčešće odrađujem popodne. Predvečer ostavim za drugi trening, za druženje sa djecom, rješavanje njihovih zadaća, pripremanje za školu za drugi dan. I to je otprilike to. Koliko ti činjenica da si po struci psiholog pomaže ili je pomagala u odgoju tvoje djece? Ja si uvijek nekako mislim, wow, ti psiholozi, pa oni to sve znaju. Oni znaju kako to treba s djecom. Jednostavno imaju tu nekakvu naobrazbu, možda bolje od ostalih mama. Je li to stvarno tako? Pa vjerovatno, pa znači meni jesu to nekakve postavke uvijek negdje usađene možda je zapravo emocija s kojom sam se najčešće susretala u roditeljstvu bila frustracija. Zato što sam iz svih tih znanja iz psihologije koje imam mogla pretpostaviti kamo nekako ponašanje vodi ili zbog čega dolazi do nekog ponašanja, a puno puta na te stvari ne možeš utjecati, ne možeš ih puno puta mijenjati. Neke stvari se jednostavno moraju odigrati slijedom prirodnih događaja vezanih uz
nekakav normalan psihološki razvoj i tu nastupa ta frustracija zapravo. Nekada bih voljela da nisam imala toliko znanja koliko jesam. A koje su neke glavne lekcije, znači nas gledaju primarno mame, koje su neke glavne lekcije koje si ti naučila kao majka, nekakvi dobri savjeti koje bi ti mogla podijeliti sa ostalim mamama? Jedan jedini savjet koji drugima dajem i dalje od toga ne idem osim ako me se specifično ne pita je da svaki roditelj je roditelj i to treba zapamtiti. Dakle, on je taj koji je odgovoran za donošenje bilo kakvih odluka. I ok, poslušati savjete, ali to ne znači da se ti savjeti moraju nekako početi odmah prakticirati. Odnosno, od svih savjeta koje primiš, odabereš ono što tebi odgovara, što odgovara tvojoj obitelji, tvom životnom stilu, tvojim uvjerenjima i od tuda krećeš. Najveća greška koju sam ja radila je što sam bila nesigurna u početku roditeljstva, u sebe, u svoje roditeljstvo, pa sam dozvoljavala nekakvim razno raznim autoritetima da utječu na mene, na moje roditeljstvo, na moj odgoj, smatrajući da ako njih poslušam da će to biti ok. Neće. Imaš li nekakav uzor u majčinstvu, u roditeljstvu? Nekoga ko ti je onako možda ispred tebe i gledaš ga i misliš si to je to, to je taj neki put? S obzirom da, znači prvenstveno je tu nekako moja mama koja nije u mom životu već 20 godina, ali i dalje znam koje lekcije ona mene naučila i prakticiram te iste lekcije sa svojom djecom. A u posljednje vrijeme tu je mama mog bliskog prijatelja koja je nekakvih 12 godina je starija od mene i to je žena koja mi je doista uzor u svom roditeljstvu. Predivno. Znam da je tvoj muž velika potpora tebi, ne samo u kuhanju, nego i u svim drugim stvarima. A s obzirom da u veljači obilježavamo tjedan braka, koji bi bio nekakav savjet za bračne parove? Kako bi ti opisala recimo svoj brak? Šta bi rekla ljudima, pogotovo mladim ljudima koji stupaju u brak i ne znaju šta će biti? Mm-hmm. Nekakva ideja koja vlada među mladim parovima pa i među starijim parovima je da je velika vjerojatnost da ljudi koji su započeli svoj zajednički život u jednoj vremenskoj točki trebaju imati podjednak razvoj individualni i trebaju se međusobno pratiti. Šansa da se to desi je zapravo vrlo mala, pogotovo ako svatko od tih partnera ne radi sam na sebi. Tako da, moj suprug i ja smo u braku 16 godina. Čini mi se da sada ne brojim. Ono što smo mi bili prije 16 godina nema veze sa ovime što smo mi danas. Puno se on promijenio, puno sam se ja promijenila i jako je važno da u svemu tome ne pretpostavljamo neke stvari. Dakle, mislim da su pretpostavke baš nekakva velika kočnica u braku. Ako ja pretpostavljam da nešto vrijedi za mog supruga, da nisam to čekirala sa njim, jer realno možda je to vrijedilo prije godinu dana, danas to ne mora vrijediti, on se mijenja. Ja moram pristati na tu promjenu. Imate li vrijeme za sebe? Neki mali dio vremena koji odvajate, na koji način pa njegujete svoj brak? Sa troje djece i sa 5 minuta. I sa dvije životinje, to je vrlo izazovno, ali vrlo često djeci damo do znanja da je došlo vrijeme kada nas dvoje želimo komunicirati i naša djeca to poštuju, pa odu svaku u svoj kutak, rade nešto svoje da oni ja možemo pričati. Nisu to nikada nekakve, ne znam, dubokumne priče. Najčešće se volimo zabaviti kroz razno razne komične video uratke razno raznih glumaca sa balkanskih prostora i evo, tako, provodimo vrijeme. A sad nešto malo više o tebi. Znam da gajiš posebnu ljubav prema Makedoniji, prema Makedoncima. Pa otkud je to došlo? Znam da voliš njihovu glazbu, jela da ne spominjem. Fina znaš i kuha njihova jela. Otkud je to došlo? Stvarno ti ne bih znala reći. Dobre. Samo je došlo od nekuda. Da, to je istina. Evo, upisala sam i studij makedonskog jezika. Oprosti, samo reci koliko jezika ti tečno pričaš? Pa baš tečno, ajmo reći da se mogu sporazumjeti na engleskom, talijanskom, portugalskom i makedonskom. Wow.
Nemam riječi. Slovenski ne pričam tečno, ali ga vrlo tečno prevodim. Wow. Stvarno svaka čast. Ljubav za Makedoniju je došla tu nekako od nekuda i doista volim slušati makedonsku glazbu, uživam u jelima makedonskim. Najbolji prijatelj mi je Makedonac i imam, ajmo reći, posvojenu makedonsko-skopsku obitelj. I ne znam, evo, uživam odlaziti tamo i graditi ta neka nova prijateljstva. Jako puno učim od njih. Oni su vrlo specifičan narod. Šta si naučila od njih? Šta sam jednu naučila? Stvar. Jednu stvar. Prihvaćati druge i ljubiti druge. Uh-huh. Bez obzira da li se oni uklapaju u našu ideju o tome kakvi bi ljudi trebali biti. Baš lijepo. Tvoj najveći osobni ili poslovni uspjeh u zadnjih godinu dana bi bio što? Postignuće. Osobni bi bio nekakav moj totalna promjena stila života koja me dovela do značajnog gubitka kilograma koji su zapravo nekako došli kao posljedica te promjene životnog stila. Šta je bilo ključno za tu promjenu? Kad je to krenulo? Koji je bio okidač? To je krenulo ono prije 4 godine sigurno, kad sam ja vrlo intenzivno počela razmišljati o tome na koji način trebam pristupiti svom problemu sa prehranom, koji me je doveo doista do prekomjernih kilograma. Nekakve 2 godine sam se pripremala mentalno uopće da uđem u taj proces i onda se jednostavno sve posložilo da je u nekom pravom trenutku se pojavio i moj trener, da sam krenula na psihoterapiju, na edukaciju iz psihoterapije. Znači, sa svih strana sam ja napala taj svoj problem, tu zvijer, i vjerujem da sam ju uspješno savladala, odnosno još uvijek ju savladavam uspješno. To je nekakav moj osobni uspjeh. A poslovni, u posljednjih godinu dana je, evo, taj što sam isto igrom slučaja krenula raditi na jednom projektu koji veze nema niti sa mojom psihologijom, niti sa lingvistikom, ali ima veze sa Makedonijom. Ima veze sa svim nekakvim mojim trenutnim znanjima i vještinama i iskustvima koja posjedujem. Vratila bi se samo malo na ovaj tvoj osobni uspjeh. Sviđa mi se kako si ti to opisala, da je to jedna zvijer koju se treba savladati. Znači, ne radi se samo o promjeni moje prehrane od danas do sutra, niti od toga da ću ja baš sutra ili u ponedjeljak početi vježbati, nego je tu puno više uključeno u cijeli taj proces. Šta bi ti savjetovala, recimo, mamama koje se bore, koje su možda na nekakvom putu gdje si ti bila prije 2 godine? Žele se dovesti u red fizički. Od kuda krenuti? Kako? Mi znamo da je to borba, da je to konstantna borba. Pogotovo za nas koji smo, recimo, uspjeli i onda prođe par godina i onda se opet vratimo na ono staro, pa onda opet motivacija, ajmo sad iz početka. Kako? Kako to krenuti i zadržati taj tijek da se ne vratimo tim starim obrascima ponašanja? Pa, najčešće, ne samo žene, nego svi ljudi koji imaju problem sa viškom kilograma, taj višak kilograma je došao od nekuda. Mi ljudi imamo vrlo ograničeni kapacitet za nositi se sa stresom i sa frustracijom. I stres i frustracija se u našem životu kumulativno nakupljaju. I u nekom trenutku to bude previše za hendlati i negdje počnemo pucati. Kod nekih ljudi to pucanje jednostavno se očituje kroz prekomjerno unošenje hrane u organizam. Ja bih rekla da uvijek treba krenuti od pitanja samom sebi što je to što me ljuti. Što je to što mene dovodi do toga da ja sad imam potrebu jesti. I ja prvi puta nakon ne znam koliko godina uživam u hrani. Ja sam dobila obećanje svog trenera kad smo krenuli u cijeli proces i rekao je: ti ćeš uživati u hrani, ja ti to obećajem. I ja sam se primila za to obećanje vrlo čvrsto. I ja doista danas uživam u hrani. I razlika je kad ideš jesti jer si ljut, jer te netko povrijedio, jer se pojavila neka emocija koju ne znaš hendlati
i ne želiš da ti ta emocija bude prisutna, a ne znaš kako je maknuti. Jer negdje svi mi imamo podsvjesno vrlo krivo uvjerenje da su negativne emocije loše, da ih ne smijemo imati, a naše tijelo reagira. I mi na kraju imamo te negativne emocije, ali eto, nećemo ih pokazati, a onda ćemo malo pojest, pa ćemo se utješiti, pa ćemo malo zakopati tu negativnu emociju, kao nemoj izlaziti na van. I to je krivo. Treba biti ok sa svojim emocijama, treba si dozvoliti negativne emocije. I treba biti fokusiran ne na cilj. Moj cilj, recimo, nije bio gubitak kila. Moj cilj je bio, jedan od ciljeva je bio da krenem sa redovitim treninzima. To je bio moj cilj. Želim redovito trenirati. Svaki dan, 3 puta tjedno, kako si to posložila? Pa ja sam krenula u početku sa jednim treningom na dan. Trenutno imam 2 treninga dnevno. I mislim, pretpostavljam da to doma odrađuješ. Doma sve treninge odrađujem. Imam doma mini teretanu trenutno. Imam 2 treninga dnevno i potrebni su mi u ovom trenutku jer se ispucam iz sve negativne emocije. Svoj dan započinjem sa treninzima. I treninzi su super stvar zato što promijene hormonalni status organizma. Utječu na one hormone sreće i dobrog raspoloženja koji nas najčešće, ako ne vježbamo, dovedu do toga da želimo pojesti više šećera, više čokolade i tako dalje. Svaka čast. Svaka čast na uspjehu i hvala ti na ovim divnim informacijama koje mislim da će pomoći mamama koje se s tim bore i koje nas gledaju. Još bih te htjela pitati za tvoj posao. Znam da si odlična profesorica, tvoji učenici te iznimno vole. Šta ti je najljepše u tom tvom poslu? Ja doista volim raditi sa adolescentima i uživam raditi sa njima jer kad uđem u tu učionicu nisam fokusirana samo na ono što ja njima mogu dati u tom trenutku, nego na ono što oni meni mogu dati u tom trenutku. I jako volim učiti od njih i fenomenalno mi je gledati taj razmak u godinama. Način na koji ja gledam na neke stvari nije identičan načinu na koji oni gledaju na neke stvari. Ja volim čuti kakav je to način na koji oni gledaju na neke stvari i primam od njih doista. Oni mene onako izgrađuju, mijenjaju me i doista volim tu našu nekakvu komunikaciju. Često roditelji vele da su te tineđerske godine najteže. Ne mogu naći zajednički jezik s djetetom, možda se djeca zatvaraju u sebe, svakakvi neki drugi problemi. Imaš li ti kakav savjet za naše roditelje? Slušamo. Pozorno! Roditelji koji imaju problem sa svojim tineđerima, najčešće imaju problem sami sa sobom i sa svojim odnosom prema tom tineđeru. Vrlo često zaboravljaju da su sami bili tineđeri. Vrlo često zaboravljaju da je taj nekakav sukob između roditelja i djece neophodan da bi se ta djeca razvila u zasebne osobnosti. I zapravo smatram da bi trebali pozdravljati te sukobe. Ali ti sukobi trebaju naravno biti u nekakvim granicama. Jel? Znači, djecu treba poticati na nekako kritičko promišljanje. Moja najstarija kćer je u pubertetu i ono što ja doista cijenim kod nje je kada mi se suprotstavi argumentirano. Nema mi veće gušto nego kad ja nakon toga jedino što mogu reći da se povlačim, jer da je ona dala vrlo dobre argumente u nekoj raspravi i to je to. Super savjet. I za kraj nam još reci nešto malo više o svom centru, znači Psihoeduka centar. Kako ti se ljudi mogu javiti, potražiti kod tebe pomoć, šta sve nudiš? Centar Psihoeduka postoji već nekakve 4 godine i on ima svoja 3 nekakva područja djelovanja. Prvi dio je svakako dio vezan za savjetovanje. Psihološko savjetovanje, pomoć u učenju, rad sa adolescentima, rad sa roditeljima. Drugi dio je vezan za sva ova moja znanja koja imam iz jezika, pa se bavim i prevođenjem. I treći dio, to je nešto novije, koji je usmjeren na PR i odnose s javnošću. Web stranica je www.psihoeduca.com i tamo su svi kontakti i potrebne informacije ukoliko netko želi kontaktirati.
Ivana, hvala ti što si bila naša gošća. Hvala, ja sam uživala u razgovoru, uvijek nešto novo naučim, uvijek dobijem nekakav dobar savjet od tebe. Želim ti svu sreću i u poslovnom planu, na poslovnom planu i na privatnom planu i nadam se da se vidimo koji put uskoro. Hvala ti, Petra, još jedan put na pozivu. Poštovani gledatelji, u sljedećoj emisiji upoznat ćemo jednu vrlo kreativnu mamu i nadam se da ćete mi se pridružiti. Vidimo se.